Druga polovica 2000-ih je bilo zlatno doba trgovine automobilima u Hrvatskoj. Automobili su se prodavali doslovno na lopate. A onda je došla kriza i otrežnjenje. Koliko danas Hrvati kupuju novih auta, koliko rabljenih, kako izgleda danas tržište nakon ove krize koja nas je sve dobro otrijeznila? Pa u prvih 10 mjeseci ove godine Hrvati su kupili nešto više od 44 tisuće novih automobila. Međutim, važno je napomenuti da u tih 44 tisuće novih automobila samo četvrtinu kupaca čine privatni kupci, a tri četvrtine su tvrtke. Među tim tvrtkama su i rentakar tvrtke, otprilike 18 tisuća automobila je početkom ove godine novih automobila kupljeno od strane rentakar tvrtki. Što onda Hrvati kupuju? Što Hrvati voze? Četvrtina kupaca su privatne osobe, znači Hrvati koji kupuju svojim obiteljima nove automobile. Međutim, velika većina građana ne može si priuštiti novi automobil, pogotovo ne moderni novi automobil opremljen svim onim sigurnosnim čudima sa niskom emisijom CO2, pogotovo ne automobile na koje će se davati poticaj, tu mislim na električne automobile. Velika većina Hrvata kupuje rabljene automobile iz unosa. Kako su ove krizne godine, kad se nisu kupovali novi automobili nego većino rabljeni, utjecali uopće na starost voznog parka i što to znači za sigurnost? U Hrvatskoj je oko 1,5 milijuna registriranih automobila. Od njih je otprilike 1 milijun stariji od 10 godina. U praksi preko 20% automobila padne na tehničkom pregledu svake godine. Automobili imaju loše kočnice, loš ovjes, neispravni su, nesigurni su, zaustavni put im je duži. Sigurnost je definitivno ugrožen. Koje je rješenje tog problema? Kako Hrvatima omogući da se ipak priušte novi automobil? Vozni park u Hrvatskoj može se pomladiti samo smanjenjem poreznog opterećenja pri kupnji novih automobila. U proteklih 20 godina autoindustrija u Hrvatskoj je pretrpjela 20-tak poreznih promjena. Tu su promjena trošarina, carina, raznoraznih davanja prilikom registracije automobila, vezano za CO2, nevezano za CO2. U tih 20 godina automobilska industrija se konstantno pokušava prilagoditi trendovima i sve većim nametima. Čini mi se da gubi utrku. Gubi utrku, a u svemu tome pati krajnji korisnik, pati vozač koji se vozi u sve nesigurnijem i starijem automobilu i pati ukupna sigurnost.